Protekle je subote spušten zastor na natjecanje u doigravanju za naslov klupskog prvaka u prvoj Hrvatskoj ligi. Dobili smo novi najbolji kolektiv u državi u sezoni gdje je unatoč teškim financijskim uvjetima napravljen značajan iskorak u kvaliteti hrvanja kako na samim strunjačama, tako i izvan njih. No krenimo nekim kronološkim redom. Na samom početku donosimo i konačan plasman u razigravanju 7 klubova u Ligi za ostanak. Nakon drugog turnira u Brezovici, sredinom studenog, prvo mjesto osvojila je Slatina koja je sa svih 6 pobjeda na oba turnira ponijela epitet najbolje momčadi izvan doigravanja za naslov. Drugo mjesto osvojio je PIK Vrbovec s 5 pobjeda i porazom, dok je treći istarski Borac zabilježio 2 poraza. Učinak 3-3 imao je Zagreb, dok su po 1 pobjedu i 5 poraza zabilježili hrvatski Dragovoljac, Sisak i Poreč. A početak prosinca donio nam je 9. kolo doigravanja za naslov. Gavrilović je bio uvjerljiv protiv Like sa 6-1, Lokomotiva je i ponovno ove sezone poražena s 4-3, ovoga puta slavili su Sesvećani, dok je Vindija svladala Sesvetski Kraljevec sa 6-1. Sve je to bio uvod u veliku završnicu sezone 7. prosinca u Sesvetskom Kraljevcu. Zagrebački je klub ugostio posljednja 4 susreta sezone. Prvi od njih bio je dvoboj Vindije i Like za ostali meč 8. kruga doigravanja. Pobjedom nad Likom Varaždinci bi i teoretski osigurali naslov prvaka, te u tom meču Lika nije imala izgleda. S 5 pobjeda na strunjači i 2 bez borbe, Vindija je došla do velikih 7-0 i potvrde naslova prvaka. Odmah nakon toga Varaždinci su odradili i svoj meč 10. kola, u kojem su svladali Lokomotivu sa 6-1, te su završili sezonu s maksimalnim učinkom, 10 mečeva, 10 pobjeda. Očekivani rezultat zbog toga što smo sigurno u ovoj ligi jedna od ekipa koja dominira i mislim da smo zasluženo danas pokazali da je to jedna istina, da imamo kvalitetu jednu određenu i sigurno da smo superiorno na kraju osvojili ovo prvenstvo. Evo, lijepo da su se svi klubovi okupili danas ovdje, da je cijela krema Hrvatske lige tu, nisu tu svi kvalitetni Hrvači, imamo braću Žuga i Bože Starčević koji je hrvao još u Njemačkoj ligi, imamo i Dominika Etlingera koji nemam pojma iz kojeg razloga nije došao, da je bio tu, bila bi jedna jako lijepa borba između njega i Danijela Janečića, ali šteta, evo mi iz Hrvatskog kluba Vindija potvrdili smo svoju kvalitetu samo danas. Dvojac Sokol Panić otkrio nam je i recept stvaranja šampionske Vindije. S tom ekipom koju mi imamo trenutno to je bilo i za očekivati, tako da mi smo samo potvrdili svoju kvalitetu i sve osim prvaka Hrvatske za mene osobno i za nas kao klub je bio neuspjeh. Naš klub ima dugu tradiciju i imamo jako visoke dobre rezultate što se tiče pojedinačno i ekipno. Evo ja sam pod mojim osnovom da se malo i pohvalim kao trener, ovo je meni 5. naslov kao treneru, a ukupni naslov što sa bivšom državom to je 7 naslova prvaka, tako da to govori puno o kvaliteti kluba, organizaciji, imamo dobru upravu, sponzora, grad koji nam pomaže, dakle imamo dobre rezultate i sigurno da se možemo osloniti i u daljem radu. Varaždinci su nam prokomentirali i viđeno u netom završenoj sezoni. Pa ono što je pozitivno kroz prvenstvo pokazalo se da ovih 6 ekipa su napredovale i da imaju svoje kvalitetne pojedince, što je jako dobro za budućnost hrvanja, a što se tiče negativnosti, mislim da tu nemamo puno baš razloga za nečim žaliti, s obzirom da se stvara jedna nova generacija Hrvaća, a reprezentacija kao reprezentacija naša okosnica Hrvatske je jako dobra, tako da mi isto u klubu našem imamo 3 do 4 reprezentativca seniorska i jedini pozitivni, odnosno najjači klub koji je nama bio protivnik je Gavrilović, imaju sigurno kvalitetnu momčad, da je bio knap rezultat i to je najpozitivnije i najbolje i bilo bi dobro da ima još takvih klubova kao što je hrvatski klub Vindija i Gavrilović. Pa evo, jako pozitivno iznenađenje mi je upravo Sesvetski Kraljevac, ovaj Stjepić u 60 kila, jedan perspektivan Hrvač, jako dobro baš danas, evo današnji meč prekrasan, stvarno ja u njemu osobno vidim jednu budućnost hrvatskog hrvanja. Isto tako Gavrilović ima jednu kvalitetnu ekipu sastavljenu domaćih Hrvača, neugodna su ekipa, njih smo se malo pribojavali, ali evo, pobjedili smo ih. Ja sam Pero Panić, ja volim hrvanje. Ja sam Tonimir Sokol, Hrvan za Hrvatski klub Vindija i ja volim hrvanje.
Sokol se tu osvrnuo na detalj iz predzadnjeg prvenstvenog meča, bio je to ogled Sesvetskog Kraljevca i Gavrilovića. Taj susret završio očekivanim rezultatom, pobjedom Petrinjaca 5-2. Bilo je to solidnih 6 borbi uz jednu pobjedu Gavrilovića bez borbe. Petrinjci su tako završili doigravanje s 8 pobjeda i 2 poraza, oba u mečevima s novim prvakom Vindijom. Najiskusniji njihov predstavnik, Vinko Kadečka, komentirao je na kraju. Pa evo, zadnji dan prvenstva bio je relativno dobar. Mi smo uspješno odradili ovaj zadnji meč. Pobjedili smo Sesvetski Kraljevac i potvrdili drugo mjesto na tablici. Moram reći da dečki su se već malo, ajmo reći, upustili jer mi smo već obezbijedili prije drugo mjesto, tako da je meč možda mogao biti malo bolji, no međutim prije 2 kola smo već imali drugo mjesto, tako da uopće nije bilo bitno. Kadečka je zajedno sa svojim Petrinjcima i ostalim našim Hrvaćima čestitao Vindiji na zasluženom naslovu prvaka, no ističe kako nije zadovoljan suđenjem u međusobnim dvobojima Varaždinaca i Petrinjaca. Pa mi smo i ove godine napali na Vindiju, no međutim evo imali smo, pa ja mogu reći, 2 nesretne okolnosti gdje smo trebali pobijediti u oba 2 meča, no međutim evo, sportska sreća ili naša nesreća je presudila i mi smo jednostavno izgubili jedan meč 4-3, jedan 5-2. S time da moram reći da trebalo bi uvesti neke promjene u sudačkoj organizaciji jer bilo je dosta propusta, nažalost sve na štetu Hrvačkog kluba Gavrilovića. Možda je bilo i kod drugih propusta, no međutim mislim da bi trebalo uvesti nekakve promjene tako da se ovakve stvari ne događaju, jer kad su 2 podjednake ekipe u pitanju onda su tu zbilja sitnice koje odlučuju o pobjedniku. Ja sam Vinko Kadečka i ja volim hrvanje. Nakon predposljednjeg meča riječ 2 reći ćemo i o Sesvetskom Kraljevcu, kojem su i u ovom kolu pobjede donijeli njihovi najbolji pojedinci, juniorski reprezentativac Filip Šačić te kadetski Mario Stjepić. Kraljevčani su s 2 pobjede nad Lokomotivom osigurali 5. mjesto ove sezone i na tome im kapa dolje. Prvi su put u društvu najboljih, sjajno su se predstavili, a što se tiče organizacije hrvačkih mečeva, tu su daleko najbolji u zemlji, te slobodno mogu držati predavanja zainteresiranima. A na kraju balade snage su odmirili zagrebački klubovi Lika i Sesvete. Sve je bilo jasno i prije meča, Sesvećani su osigurali 3. mjesto, Lika je i prije znala da će biti 4. U samom meču Sesvećani su bili mnogo uvjerljiviji te su slavili sa 6-1 bez većih problema. 3. mjesto Sesvećana je sjajan uspjeh na kojima im treba čestitati, no njihove ambicije su, kažu, još i veće. Mi smo završili sada Hrvačku ligu, moj klub Sesvete završio je na 3. poziciji. To je za nas iznimno dobar rezultat s tim da smo prošle godine hrvali 2. Hrvačku ligu. Tamo smo bili 1. prošle godine i s time smo izborili ulazak u 1. ligu, u tu elitu i evo ga, na kraju smo završili na 3. mjestu što je iznimno dobar rezultat za naš klub. A i napomenuo bi samo sljedeće godine ćemo biti još više ambiciozni i želimo napast i želimo osvojiti tu 1. Hrvačku ligu jer to je jedini trofej koji nam fali samo u našoj kolekciji. A kako napasti Vindiju, prvaka s učinkom bez poraza u cijeloj sezoni? Za Vindiju trebamo složiti jako dobru ekipu, moramo cijelu godinu dobro zapeti, oni su trenutno imaju najbolju ekipu, što ne znači da će i sljedeće godine imati takvu, jer oni hrvaju sa dosta kupljenih Hrvaća, dok smo mi svi su iz redova Sesveta, znači od najmanjih škola, znači od mlađih dječaka do seniora, svi smo u Sesvetama prošli školu hrvanja i ostali do sad. Mi smo Hrvački klub Sesvete i volimo hrvanje! Recimo i nekoliko riječi o četvrtoplasiranoj Lici. Zlatna sredina ljestvice za trofejni zagrebački klub mogla se i očekivati s obzirom na činjenicu da im najbolji Hrvaći, braća Neven i Nenad Đugaj, praktički nisu nastupali ove sezone u doigravanju zbog obveza u njemačkoj Bundesligi. Ako žele povratiti trofejne dane, morat će se pojačati sljedeće sezone jer moglo bi im se dogoditi da ih još pokoji klub prestigne dogodine. No ono što je najbolji put za Liku, ali i sve ostale klubove, je ulaganje u vlastiti podmladak. To se dugoročno uvijek najviše isplati. Riječ 2 još i o Lokomotivi koja je završila na posljednjem 6. mjestu doigravanja. Lokosi su uistinu imali čudnu sezonu jer su gotovo sve mečeve izgubili s 4-3, a puno su ih mogli i dobiti. Na krilima uglavnom Dominika Etlingera, Ivana Lizatovića i Krešimira Franića stizali su uvijek nadomak pobjede, no ostatak momčadi nije uspio ponuditi dodatnu prevagu za bolji skor. Ipak pod vodstvom predanog trenera Marka Idžetića očekujemo još bolje Lokose sljedećih sezona, kao i nove izdanke njihove hrvačke škole. Za kraj evo i konačne ljestvice. Predvodi Vindija s 20 bodova, slijedi Gavrilović sa 16. Sesvečani su 3. s 12, Lika ima 6,
Sesvetski Kraljevec 4, a posljednja Lokomotiva 2 boda. Time bi i zaključili priču o ovosezonskom doigravanju. Još jednom čestitamo novim prvacima Varaždinskoj Vindiji na zasluženom naslovu, ali i svima ostalima na sjajnim mečevima i trudu da se Hrvanje što bolje predstavi domaćoj sportskoj javnosti.